Pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Serbian Hunters. Danas ću raditi Huzuni, ali drugi deo. Sad, u ovom dijelu ću vam pokazati kako da dodate prijatelja, na primjer kako ovako da pucate i na primjer ovako kad je crveno, znači da je blizu. Evo ovako, kako se to radi. Imat ćete desni shift, pritisnete i ovako će vam izaći. Evo ovako. Ako hoćete da povećate brzinu i odnosno svega, idete samo u Val US, vi ćete namestiti to kako vam odgovara, na primjer levo, desno, evo vidite, i ovo plavo ćete pritisnuti, ovo ovdje i onda samo ovo pomerate, na primjer, name tag, bla bla bla. Znači hoćete imati svijet, bilo šta, x-ray, kako će da vam prolazi, player, dobro, ovako. Sad, add friend, znači ovo je sa killaurom, na primjer ako nećete da killate nekog vašeg prijatelja, samo ukucate njegovo ime, bla bla bla, i tu onda samo pritisnete, evo sad da vam pokažem, pošto sam ja ovdje jedini, onda ovo pritisnete i kao vam je friend, to jest nije kao, ali stvarno, šalim se. I sad, ovo je mnogo dobro, ovako, ako imate Spidera, taj da vam pokažem kako je to ekstra, to je na primjer na serverima koji može da se uključuje cheat, pazite ovo, znači bukvalno samo, sad ću da uzmem neki blok i da ga popnem, to je da ga podignem. Sad, kad uradite to, na primjer, što sam htio da vam kažem, kad napravite ovo, pazite sad ću odmah da se popnem, znači bez ičega, znači nema stepenica, evo ajmo game mode 0, znači flighting nije upaljen, vidite, i idemo gore. Vidite, znači samo se diže, to je zbog Spidera tog. Dobro, sad ćemo da prebacimo game mode 1. Imat ćete ovdje auto pa accept, na primjer ako se neko pa od vas, onda odmah prihvata. Sad killaura, anti-no, dobro, ovo je gdje ćete da namestite i ovo projektila je u stvari ovako. Gledajte, kad naciljate nekoga, to možete sa grudom i ender perlom, znači kad naciljate nekoga, bit će ovako crveno. Znači da ćete ga pogoditi. Evo. Znači, u stvari je zeleno. Evo, to ovako pocrveni. I vidite, dakle, pogodimo kravu. Dalje. Što se tiče ovog nukera, za to nisam također znao, pa sam otkrio. Sad, pritisnete L. I možemo da pojačamo nuker, samo da vidim. Ili sam ga pojačao, ja, jesam. Sad, samo desni klik i vidite to sam, znači bukvalno samo to ruši. Vi ne morate da pomerate, evo vidite, samo znači bukvalno sve ruši. Dobro, to je što se tiče toga. Ovo Night Vision, vidite, pošto je već noć, samo da isključim, vidite, pritisnete C i gledajte, znači kao da ste po danju. Dobro. Znači možete također podesiti killauru. Znači idete ovdje, samo da setim, waypoints. Ovdje ćete imati bricht, ovo vam je za komande. Evo vidite na primjer ovako sve i ostalo. Dobro. Samo da isključim tu komandu. Tračer
dobro, ovo vam je hub, to vam neće trebati. Mists outlet, pa dobro. Ovo vam je moment, šta ćete da imate, na primjer no fall da vas vraća i tako te stvari. Ovo vam je za to, dobro, ovo vam je da pojačate. Samo moment, da, ovo je speed mine, da vam pokažem. Na primjer kad uzmete na primjer napravite mnogo cobblestone-a, znači idete ovdje i pojačate cobblestone, speed mine do maksimuma, znači to je i u stvari 1. Sad idete na, uzmete na primjer neki kramp, evo sad ću ja to uzmem. Kramp 1, na primjer iron, i pazite sad, ovako, game mode 0, i sad, kad kopamo ovo, znači tolika brzina će biti kao da kopamo dijamantski. Znači ovo speed mine je brzina kao brzina kopanja, to je za dijamante, i tako te stvari. Ovdje možete podesiti kako hoćete, znači kill aura x-ray, znači tako te stvari imate ovdje kako ćete da stavite. Speed mine, dobro, ovo vam je isto tako nešto. Ovo mi je retard, kao nešto bije, nemam pojma. Pogledajte ovo kako mrda glavom. Bože, sačuvaj. Šta mrdaš? Nešto smiješno ovo. Snake, dobro, speed mine. Da, ovo je da postanete duh, da možete ladno kroz, na primjer ovako ako su ovdje vrata, metalna, možete ladno tu da prođete i možete graditi, vidite ovako, ali ne smijete daleko jer onda neće moći da vam gradi. To je to što se tiče ovog drugog dijela od Huzunija. Hvala vam što ste gledali video. Vidimo se uskoro. Ćao!